Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na video lekciju iz informatike za 5. razred. Nakon ove lekcije moći ćeš prepoznati što su ulazne vrijednosti u programu, unijeti podatke putem tipkovnice koristeći naredbu input, uočiti i ispraviti osnovne pogreške pri unosu vrijednosti, riješiti zadatke koji koriste ulazne i izlazne vrijednosti. Pojasnimo što su ulazne vrijednosti. To su vrijednosti koje nisu definirane unutar samog programa, nego se njihove vrijednosti unose tipkovnicom. Zamislimo program kao recept. Recept treba sastojke, a program treba podatke. Ako podatke ne napišemo u program, korisnik ih može unijeti putem tipkovnice. To su ulazne vrijednosti. Primjerice unos imena, broja ili boje putem tipkovnice. Kako unijeti neku vrijednost? Naredba input koristi se kada želimo da korisnik unese neku vrijednost tijekom izvođenja programa. Program tada postavlja pitanje i čeka unos s tipkovnice. Prije nego nastavimo dalje, provjerimo što smo naučili. Pripremila sam kratak zadatak u kojem trebaš popuniti prazna mjesta točnim riječima. Ovo je odličan način da vidiš koliko si dobro razumio do sada rečeno. Samostalno riješi zadatak koji slijedi. Zaustavi video dok rješavaš, a rješenje ćeš vidjeti kada ponovno pokreneš video. Kada koristimo naredbu input, ona uvijek vraća tekst, bez obzira na to što korisnik upiše, bilo da je to broj ili nešto drugo. To znači da ako korisnik unese broj, on je zapravo spremljen kao tekst, a ne kao pravi broj. Ako želimo koristiti taj broj za računanje, kao što je zbrajanje ili množenje, prvo ga moramo pretvoriti u broj, najčešće pomoću funkcija integer ili float. Ako to ne napravimo i pokušamo zbrajati te tekstove kao da su brojevi, dobit ćemo neočekivane rezultate. Primjerice, umjesto zbroja, tekstovi će se spojiti jedan za drugim ili ćemo naići na grešku. Sada pokušaj napisati jednostavan program koji traži unos dva broja, a zatim ispisuje njihov zbroj. Prije nego što kreneš s radom, razmisli što će se dogoditi ako zaboraviš pretvoriti unesene vrijednosti u brojeve pomoću odgovarajućih naredbi. Dok radiš, zaustavi ovaj video, a zatim ga ponovno pokreni kako bi usporedio svoje rješenje sa onim ponuđenim u videu. Sada kada znaš unijeti brojeve i raditi s njima, zamisli da želiš napisati program koji računa nešto korisno, na primjer opseg kvadrata. Sve što ti treba je duljina jedne stranice, zar ne? Evo još jednog zadatka za samostalan rad. Pažljivo ga pročitaj i pokušaj riješiti. Zaustavi ovaj video dok radiš, a zatim ga ponovno pokreni kako bi usporedio svoje rješenje sa onim ponuđenim u videu. Nadam se da ste bili uspješni u radu. Danas ste napravili prve korake u radu s ulaznim vrijednostima u Pythonu. Naučili ste kako pomoću naredbe input unijeti podatke u program, kako razlikovati tekst od broja i zašto je važno koristiti naredbu integer ili float kada želimo izračune. Vidjeli ste i što se dogodi kada to zaboravimo, ali to je sasvim u redu jer greške su dio učenja. Riješili ste i nekoliko zanimljivih zadataka i pokazali da možete razmišljati kao pravi mali programeri. A sada razmislite koliko ste danas naučili. Ako vam je ova lekcija pomogla, podijelite je s prijateljem i ponosno recite: napisao sam svoj prvi interaktivni program.